Hrvatska se nalazi na posljednjem mjestu u svijetu po broju domaćih franšiza. Neslavna brojka možda se promijeni poslije prvog sajma franšiza, financijskih i konzultantskih usluga, što se održava danas i sutra u Opatiji. Prva i osnovna vodilja organizatora jest upoznati ljude s franšiznim poslovanjem. Vi kao poduzetnik razvili ste dobar poslovni model, uspješni su u tome i nakon nekog vremena, dakle kad znate sve tajne tog zanata, možete kompletno poslovanje prodati kao da je proizvod. Upravo tim putem krenuli su vlasnici riječke franšize Surf & Fries. Ključni faktor uspjeha, naglasili su vlasnici, bila je sreća, a zatim i originalan način pakiranja, nešto čega prije nije bilo. Danas su svoje poslovno carstvo raširili u 12 zemalja svijeta. Fiksni objekt otprilike 35 tisuća eura, govorimo o objektu oko 30 do 40 kvadrata, povrat investicije 5 do 6 godina, mobilni objekt, brži povrat investicije, već u prvoj sezoni početna investicija 9400 eura. Sektor fast food franšiza najzastupljeniji je u svijetu. Pogodnost brzog rasta poslovanja, minimiziranja poslovnih i financijskih rizika prepoznali su tek rijetki hrvatski poduzetnici. Više od 50% maloprodaje svjetske odvija se u franšiznim jedinicama, tako da u Hrvatskoj je dosta prisutno, ali naš problem je jedino taj što u Hrvatskoj imamo premalo domaćih franšiza. Dakle, tu smo na zadnjem mjestu u svijetu. Jedan od uzroka nezainteresiranosti leži u činjenici da većina ljudi nije svjesna da posjeduje intelektualno vlasništvo koje bi moglo razviti unosan posao, te u nedostatku znanja kako to učiniti. Kod nas u Srbiji je ista, apsolutno ista situacija. Mi smo u Srbiji prisutni od 2002. godine. Praktikujemo našu franšizu sa manje ili više uspeha. Mogu reći da ih mi podučavamo i mi im navodimo šta je to u suštini franšiza i kroz naš koncept i sistem prepoznaju pogodnosti. Zanimljiv je podatak da franšize u svijetu generiraju 850 milijardi dolara prihoda godišnje, a zapošljavaju oko 10 milijuna ljudi. U franšiznim djelatnostima na hrvatskom tržištu radi svega 16 tisuća ljudi.